tu, ovo je talačka kriza, i to kriza koja je isključivo posljedica ega Andreja Plenkovića, koja se sa današnjim izglasavanjem pretvara u ustavnu krizu. Iz razloga što je danas poslana poruka da ti ljudi ne vrijede i s druge strane taj sustav, odnosno podsustav demokracije pravosudni, da bi trebao i dalje biti pod šapom Andreja Plenkovića. S jedne strane imate sliku, primjerice Marije Selak Raspudić, koja je pozvala te ljude i prihvatila je kao ravnateljica, odnosno voditeljica odbora za ravnopravnost spolova, a s druge strane imate Andreja Plenkovića koji štiti 9 ešalona obavještajaca i zaštitara i stavlja taj ešalon između sebe, između tih žena, jer ih se boji. S druge strane, ova kriza što se tiče plina, današnje izglasavanje je samo nastavak novih afera. Nažalost, ove afere nemaju nikakve epiloge, nažalost će se i dalje krast plin, nažalost će i dalje se plin po 1 cent davat ljudima koji su blizu Andreja Plenkovića. Zašto smo zasjedali? Zato što smo tražili prije svega političku odgovornost. Političku odgovornost u smislu izvanrednih izbora, jer ne pamtimo ni u jednoj demokraciji u zapadnom svijetu da se na ovakav način pristupalo i prema pravosudno-administrativnom aparatu i s druge strane prema energetskom, odnosno evo vidite i prema zdravstvu šta se događa. Nadalje, imamo i ekonomsku odgovornost, tražili smo da se pokaže koliki su to dugovi prema Pavi Vujnovci, za kojeg se ispostavilo da je pravi i vlasnik i gospodar, ne samo gospodarstva, nego i lutkica u vladi, prije svega Andreja Plenkovića, ali i ostalih državnih službenika koji rade u službi Pave Vujnovca i PPD-a. Znači, ekonomska odgovornost bit će u smislu da naplatimo sve ono što je Pavo Vujnovac preko cijelog sistema uspio izmanipulirati i da taj naš novac, svih nas, naših građana, da vratimo u naše ruke. I zakonodavna odgovornost, sve te ljude i aktere, prije svega upravu HEP-a, treba teretiti prema Zakonu o trgovačkim društvima, jer je predsjednik uprave HEP-a trebao alarmirati i skupštinu i nadzorni odbor o stvarima koje će se događati. A sukladno tome onda se trebala zamijeniti uprava i postupiti svim onim stvarima kada se događaju hitne situacije. Naš otpor ovih svih 3 dana je zapravo otpor svih građana, jer ne želimo da se događa da tajkuni dobivaju plin za 1 cent i zato smo postavili pitanje koje su nam postavile sve skupine našeg društva koje su nam slale za vrijeme održavanja sjednice. Postavite tim vladajućima pitanje sljedećeg sadržaja, da li će i svima nama biti dan plin i električna energija za cent plus PDV, jer ako neće, onda će biti ozbiljan problem na jesen, što će i dogoditi se, s obzirom da energetska kriza kao takva tek dolazi na jesen.